Današnji datum za održavanje ove tribine u Širokom Brijegu izabrali smo upravo iz razloga što se radi o najznačajnijem datumu u hrvatskoj povijesti. Na sjednici Hrvatskog sabora 8. listopada 1991. godine izglasana je odluka o raskidu svih državno-pravnih saveza s ostalim republikama i pokrajinama Jugoslavije. Tako i ja vama na isti datum 2014. godine poručujem, samo u nekim drugim okolnostima, da mi u HRS-u nikad nismo bili odlučni u naumu da se argumentima obračunamo s onima koji su ovu županiju doveli na prosjački štab. Kritički ne osvrnuti se na sustavno pljačkanje naroda kroz županiju bilo bi jako neozbiljno. Glasno vam poručujem kako više nećemo dopuštati da budemo društvo nejednake šanse, jer ćemo mi biti vaš glas, vaši zastupnici u skupštini. Oni koji me poznaju, znaju koliko sam čvrstog karaktera, zbog toga sadašnji vlastodržice i njihovi prethodnici sustavno plasiraju različite pamflete neistine protiv mene i mojih kolega. Počeli smo prebrojavati krvna zrnca i članovi obitelji. Evo reću vam, istina je, ja sam taj mršavi Dalibor Ravić, dobro pogledajte. Od mene strepe, zar se mene netko može plašiti, može me se jedino prepasti. Zamislite njih, te golijate, ne može ih ni izvagati najsuvremenija vaga, jer ne može podnijeti toliki teret. Čini mi se da su pametni ljudi napravili neizdržive vage, ali pitam se kako ljudi sve to podnose, kako podnose to, toliko teške izračene laži i učinjenu korupciju. Zbog svojih stavova izlaska na lokalne izbore za one koji me ne znaju, doživio sam i određene sankcije. Dalibor inače ne miruje 24 sata, radničko je dijete, nema vremena ni pojesti. Valjda je zato toliko mršao. Za razliku od političkog kukavičluka koji se bori za svoj stomak, Dalibor je kao i mladim ljudima koji se okupili oko HRS-a stalo do ovog izvaranog naroda, kojeg su podijelili po svim osnovama, govorim vam istinu u lice. Nisam čovjek od nekih velikih riječi i velike političke filozofije, ali obični sam čovjek koji će prvi zasukati rukave, čovjek koji je korektan i suosjeća sa svim poniženima. Jedino se plašim Boga, tako da oni što klevetaju trebaju brinuti ne zbog mene. Ima netko puno važniji, a taj netko meni je na prvom mjestu. Od njega proističe dužnost i obveza kako se ne smije biti pesimist i samo kukati, nego kako svaki čovjek mora biti optimist, zasukati rukave i poduzeti nešto protiv ovakvog nemorala. To su shvatile moje kolege, kandidate s liste HRS-a za Skupštinu Županije Zapadno-Hercegovačke. Ja sam samo kormilar liste na kojoj su ti mladi ljudi koji se ne daju kupiti, što je jamstvo da neće biti trgovanja mandatima i prijevare biračke volje. Toliko kroz nekoliko mjeseci postali smo prepoznatljiv brend i ponudili konkretne primjere kako riješiti određene probleme koji su nam nametnuli međunarodni, ali i domaći izdajnici. Od konkretnih ideja za izlazak iz krize vezano za preustroj BiH, vezano za položaj Hrvata, do morala i vjere u politici, razvoja gospodarstva, poljoprivrede, očuvanja okoliša, posebno o obrazovanju i mogućnostima zapošljavanja u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, više će govoriti moje kolege s kojima sam osnovao stranku i koji se nalaze sa mnom na listi. A cijeli program i ideje su vam javno dostupni. Županiju Zapadno-Hercegovačku tište problem, a žitelje nepravda. Upravo na tu nepravdu želimo upozoriti u Skupštini Županije, gdje kanimo dići svoj glas i upozoriti da naši građani nakon umirovljenja postaju socijalni slučajevi. To je nedopustivo. Djeca se upisuju po devetogodišnjem sustavu obrazovanja, a rade po osmogodišnjem nastavnom planu. Roditelji po djetetu prosječno izdvajaju 200 do 300 maraka za knjige, a mažu nam oči o besplatnom školovanju. Ljudi s diplomama godinama ne dobivaju posao, za njihovo školovanje roditelji su izdvojili crno ispod noktiju. S druge strane, oni koji subotom ujutru upišu u školu na trnu,
i u podne dobiju diplomu, mogu sve. Mi ćemo insistirati na reviziji takvih diploma. Socijalnim slučajima se mjesecima ne isplaćuju obveze od 60 maraka, a mažu na moć nekakvim vodovodima o kojima se pričalo i prije 15 godina. Porodiljne naknade su priča za sebe. Priča se kako smo regija s najviše zaposlenih, a vlast nije stvorila nikakav ambijent kako bi se otvorila nova radna mjesta. Naprotiv, veći broj nas odlazi raditi u druge županije i zemlje. Nitko se ne želi uhvatiti u koštac s divljom gradnjom i odlagalištem otpada, a nameću nam se najskuplji porez za tvrtku. Takav maćehinski odnos prema mjestu u kojem živimo je nedopustiv. Samo bih vas upitao tko je kriv za to što nam se događa. Ljudi, mi zahvaljujući takvoj politici stagniramo zadnjih 20 godina. Promijenimo to u nedjelju 12. listopada, imamo priliku. Naš moto je da nam nije cilj vladati, nego mijenjati svijet u kojem živimo. Nećemo koristiti nacionalnu tematiku za mazanje očiju, kako bi kroz nju provlačili neke svoje interese. Takvu politiku ćemo prepustiti drugima i ima previše kandidata za to. Toliko od mene. Hvala vam na pažnju.